Ne pozdrav svima. Zemlja je izvor života i nacionalna sigurnost. I zemlja se ne rasprodaje, to je blago. A zemlju rasprodaje onaj ko za tu zemlju ne brine i ne mari, a to je premijer Plenković. On je srcem i dušom u Briselu, a samo nogama još jedno vrijeme je u Republici Hrvatskoj. Kod naših susjeda Mađara vidimo na koji način se brine o svojoj zemlji. Stranac ste i želite kupiti zemlju? Može. Morate položiti mađarski jezik na njihovom sveučilištu, morate 15 godina baviti se poljoprivredom u Mađarskoj i onda možeš kupiti samo ograničeni dio zemlje. Ali Mađarska nije na rasprodaju. Hrvatska jest pod palicom Andreja Plenkovića.